Ja sam Zdravko Vinter, predsjednik udruge umirovljenika grada Bakra. Naša aktivnost su različite, od maškaranih povorka, sportskih druženja, idemo u kazalište, idemo na izlete. Imamo svoje takmičenje sa penzionerima na našoj penzičijadi, gdje svih 7 podružnica sudjeluje. Onda, šta je sa kulturom? Pa kultura kao i obično. Centralni dio nam je ono, briga o nastupima u knjižnici, gradskoj knjižnici Bakar, sa raznim aktuelnim stvarima. Jasno, želja nam je da tu knjižnicu promoviramo što više, iako imamo dobro vodstvo i dobre radnike, odnosno djelatnike. Onda isto tako suradnja sa Narodnim kazalištem plemenitog Ivana Zajca u Rijeci. Isto tako posjeti muzejima. Za sve se to treba angažirati i potrošiti dosta vremena. Pa imamo tu grupu Gospoda i kapitani. Obučeni smo u odjeću je tako da, kraja tako 19. i početka 20. stoljeća. Za Nikolinje ići u Kraljevici. Kraljevicu sa brodima. Na centralnoj proslavi u Kraljevici. Meni se dopada što sve radiš dogovorno i odgovorno. Nema jednog problema ili nema jedne aktivnosti a da ti nisi dogovorio i na kraju za to i odgovarao. Znači, uspjeh je zagarantiran kad misliš na ovu odgovornost. Je da malo smiješno, ali istini to je. Dobro, nećemo se previše hvaliti. Ja mislim da je red da se hvalimo. Kroz moja motivacija, što sam predsjednik i što u tome radim, volim, jer volim ljude, volim se družiti i volim pomagati svima kojima treba pomoć.